grad koji je prepoznatljiv kao administrativno i razvojno središte, postaje grad s velikim brojem projekata čijom se provedbom podiže kvaliteta života, ali omogućava novo zapošljavanje. Proračun grada Otoka za 2018. godinu iznosi skoro 50 milijuna kuna, što je 3 puta više od izvršenja proračuna za 2017. godinu. Povećanje prihoda proračuna ponajviše se očituje kroz prihode od sredstava za projekte koji su u fazi provedbe, a financiraju se iz fondova Europske unije, uz dodatnih 8 milijuna kuna zahvaljujući financijskoj decentralizaciji koju je provela Vlada Republike Hrvatske. Projekti se odnose na različita područja s kojima se planira kroz više smjerova potaknuti razvoj grada Otoka i okolice, te stvoriti uvjete za razvoj gospodarstva, poboljšanje uvjeta života i ostanka mladih na ovim područjima. U vremenskom razdoblju do 2020. godine, grad Otok će na svom području imati provedenih projekata u vrijednosti od 257 milijuna kuna, a radi se o projektima koje je pripremala Otočka razvojna agencija kao gradska ustanova, te grad Otok u suradnji s raznim ministarstvima, javnim ustanovama i trgovačkim društvima u vlasništvu države te ostalim partnerima. Grad Otok među prvim je jedinicama lokalne samouprave u Hrvatskoj koje su korištenjem sredstava Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost izvršile zakonsku obvezu izgradnje reciklažnog dvorišta na svom području. Vrijednost je 2,2 milijuna kuna. Završeni su radovi na uređenju poučne staze uz vodotok Virovi i poučne staze uz posebni rezervat šumske vegetacije Lože u vrijednosti od 1 milijun kuna. Na šumskoj stazi u duljini od 5 km posjetitelji se mogu na informativno-edukacijskim pločama postavljenim uzduž staza informirati i pobliže upoznati sa životinjskim vrstama koje obitavaju na prostoru ovih zaštićenih područja prirode. U srcu šume između Otoka i Bošnjaka nalazi se i srednjovjekovno arheološko nalazište Virgrad, gdje je suradnjom grada Otoka i općine Bošnjaci s Ministarstvom turizma realiziran projekt Pedalom u srednji vijek u vrijednosti od 440 tisuća kuna, a koji će biti edukativno odmorište za bicikliste i ostale posjetitelje ljubitelje prirodne i kulturne baštine. Projekt Vrata Spačvanskog bazena, izgradnja i opremanje bioekološko-edukacijskog centra Virovi u vrijednosti od 25,5 milijuna kuna, strateški je projekt grada Otoka za razvoj turizma, kojeg je i Vukovarsko-srijemska županija uvrstila u najvažnije strateške razvojne projekte u turizmu. Provedbom projekta doprinosi se atraktivnosti područja Virova i Spačvanske šume, omogućava uspostavljanje i upravljanje prirodnom baštinom uz stvaranje pretpostavki gospodarskog razvoja. Rekonstrukcijom i dogradnjom dječjeg vrtića u Otoku u vrijednosti od 7,2 milijuna kuna unaprijedit će se socijalna infrastruktura grada Otoka kroz modernizaciju odgojno-obrazovne infrastrukture i stvaranje primjerenog prostora za boravak većeg broja djece u vrtiću, te stvaranje uvjeta za prijem djece jasličke dobi, poboljšanje energetske učinkovitosti zgrade te podizanje kakvoće života lokalnog stanovništva. Izvršena je energetska obnova stambene zgrade u ulici Vladimira Nazora. U tijeku su radovi na energetskoj obnovi stambene zgrade na Trgu kralja Tomislava. Provodi se program dnevnog boravka za starije osobe. Projektom Zaželi, želim raditi, želim pomoći u vrijednosti od 6,3 milijuna kuna koji traje 2,5 godine, poboljšat će se pristup tržištu rada 47 teško zapošljivih žena kroz njihovo zapošljavanje u lokalnoj zajednici, te povećati socijalna uključenost i kvaliteta života starijih osoba, osoba u nepovoljnom položaju i osoba s invaliditetom kojima će se kroz program pružiti pomoć i podrška u obavljanju svakodnevnih aktivnosti. Izgrađena je prometnica u Kolodvorskoj ulici u vrijednosti oko 900 tisuća kuna. Ove se godine nastavlja obnova Grobljanske kapele u Komletincima radi zaštite i očuvanja kulturne baštine iz 19. stoljeća.
U poduzetničkoj je zoni u tijeku realizacija projekta izgradnje poduzetničkog inkubatora u vrijednosti 13,5 milijuna kuna. Radi se o modernoj građevini površini većoj od 1000 kvadratnih metara s ukupno 16 poslovnih prostora namijenjenih poduzetnicima. Rekonstruirana je županijska cesta u Komletincima, uz koju je izgrađena biciklistička staza čiji je projekt sufinanciralo Ministarstvo regionalnog razvoja. U tijeku su radovi na izgradnji spojnog cjevovoda za priključenje vodovodne mreže otoka i Komletinaca na regionalni vodovod, čime će se trajno riješiti problem pitke vode na području grada Otoka. Izveden je veći dio radova na rekonstrukciji državne ceste u ulici Kralja Petra Krešimira IV, Bana Jelačića i Bosutskoj ulici s biciklističkom stazom i kružnim tokom u središtu Otoka u vrijednosti od 7,5 milijuna kuna. Započeli su radovi na izgradnji ceste Otok Slakovci, posljednjoj dionici tzv. Šokačke magistrale u vrijednosti od čak 23 milijuna kuna, što dokazuje da grad Otok uistinu postaje sve značajnije prometno čvorište Vukovarsko-srijemske županije. Potpisan je i ugovor za provedbu projekta aglomeracije kojim će se poboljšati sustav odvodnje u Otoku i Komletincima. U pripremi su brojni projekti od kojih možemo izdvojiti rekonstrukciju županijske ceste Otok Bošnjaci, izgradnju glavnih vodova vodoopskrbnog sustava u Otoku i Komletincima. Osim navedenih projekata, grad Otok ulaže znatna sredstva kroz programe poticanja razvoja poduzetništva i poljoprivrede koje je izradila Otočka razvojna agencija, dodjelom izravne pomoći za poboljšanje poslovanja i otvaranje novih radnih mjesta. Sredstva su osigurana za trogodišnje razdoblje, a godišnje iznose nešto malo manje od 3 milijuna kuna. Grad je u proračunu osigurao 500 tisuća kuna potpora za nabavku udžbenika za sve učenike osnovnih škola u Otoku i Komletincima, te 200 tisuća kuna potpora umirovljenicima za sufinanciranje kupnje ogrijeva i troškova grijanja. Povećane su potpore za novorođenu djecu s prijašnjih 1500 kuna na sadašnjih 5000 kuna po novorođenom djetetu, što je jedna od četiri najveće takve potpore lokalne samouprave u Hrvatskoj. Povećane su potpore za građane slabijeg imovinskog statusa kroz socijalni program grada Otoka, kroz podmirenje dijela troškova stanovanja, a od jeseni će biti raspisan natječaj za stipendiranje studenata. Usvojen je program raspolaganja poljoprivrednim zemljištem na području grada Otoka, kojim je sukladno važećim propisima određena namjena i upravljanje zemljištem. Godišnja potpora udrugama, klubovima, društvima i zajednicama povećana je na ukupno 1 milijun kuna. Grad Otok je u javne radove tijekom protekle godine uključio 59 nezaposlenih osoba iz Otoka i Komletinca. 6 mladih obrazovanih osoba našli su svoje trajno radno mjesto u jednom od 3 novoosnovana upravna odjela grada Otoka. Društveni i kulturni život građana Otoka i Komletinaca osobito je dinamičan tijekom održavanja Otočkoga proljeća, kulturne, gospodarske i športske manifestacije koja se već 26 godina uspješno organizira. U programima manifestacija sudjeluju brojne udruge, klubovi, društva i zajednice. Grad Otok obiluje i brojnim ostalim događanjima kao što su Lutkarsko proljeće, Festival glumca, moto susreti, sportska natjecanja i koncerti. Posjetitelji uvijek iskoriste priliku za upoznavanje sa Suvarom, jedinstvenim spomenikom tradicijskog graditeljstva i mlinarstva u Republici Hrvatskoj, o kojoj je pisao Josip Lovretić, velikan hrvatske etnografije, čiju 70. obljetnicu smrti ove godine obilježava. Grad planira kroz mjere koje potiču zapošljavanje, stambeno zbrinjavanje mladih obitelji, jačanje potpora za djecu, infrastrukturnu opskrbljenost, pozitivno djelovati na usporavanje negativnih demografskih procesa.
2. i 4. prosinca u Otoku i Komletincima održavaju se komemoracije u čast poginulih i nestalih hrvatskih branitelja i civila iz Domovinskog rata. Braniteljske udruge grada Otoka imaju svoj prostor u kojem aktivno zajednički rade i djeluju, a uključeni su u brojne aktivnosti. Grad ima izvrsnu suradnju sa Župom Otok i Župom Komletinci, s kojima zajedno i uz pomoć nadbiskupije Đakovačko-Osječke nastoji pronaći rješenje za uređenje crkve u Komletincima i okoliša crkve u Otoku, a čiji je inventar ove godine Ministarstvo kulture proglasilo kao kulturno dobro. Grad Otok i Ministarstvo unutarnjih poslova zajedničkim radom i suradnjom uspjeli su pronaći rješenje za novo sjedište policijske postaje Otok koje se nalazi u poduzetničkoj zoni. Grad Otok, mali grad velikih projekata.